Zahvaljujem. Znači, vi ste u obrazloženju izmjena Zakona o porezu na dohodak stavili da vam je cilj socijalno pravedniji porezni sustav. Pa dajte mi objasnite, zar ne bi bilo socijalno pravednije da ste uveli više stopa na porez na dohodak, tako da po manjoj stopi plaćaju oni koji imaju manje plaće, a po najvišoj stopi oni koji imaju najviše plaće? I recite mi, kako je socijalno pravedno u ovakvoj krizi ići smanjivati porez nekome ko ima 100.000 kuna bruto plaću mjesečno? Znajući šta će nam sve trebati u proračunu da zaštitimo najslabije u ovom društvu, znači za socijalne transfere, i da to nećemo moći nadomjestiti samo novim zaduživanjem i uštedama u proračunu, za što se apsolutno zalažemo. Izvolite odgovor. Hvala lijepo, uvaženi zastupniče, na replici i na komentaru. Od prvog dana upravo to i nastavno na ovo što je kolega Bačić, zastupnik Bačić, rekao, dakle kada uspoređujete službenu državnu statistiku, vrlo jasno se vidi po tom da li dijelimo skupine dohodaka na četvrtine, odnosno kvartile ili decile, vidi se da su zapravo i u relativnom, a čak ni u apsolutnom ne zaostaje puno, ali u relativnom smislu najviše rasle upravo te najmanje plaće. Međutim, kako smo i rekli, poreznim izmjenama želimo zahvatiti što je moguće širi, pa tako i kompletni sustav. Ali samo apropo visina poreznih stopa. Mi danas ovdje govorimo s 24 na 20, 36 na 30. Mi trenutno imamo i negdje oko 5% obveznika koji će plaćati i plaćaju nulu. To su naši mladi do 25 godina. Moram reći da su neki lokalni čelnici digli ustavne tužbe protiv te mjere, ali o tome ćemo pričati poslije. Zatim imamo negdje oko 31%, dakle ostali mladi do 30 godina, umirovljenici, potpomognuta područja koji plaćaju 12, 60% njih koji plaća 24, 1%, manje od 1% koji plaćaju 36%. Dakle, manje od 7000 obveznika plaća, odnosno je u razredu 36%.